Citirat ću jednog od naših najznačajnijih pjesnika prošlog stoljeća koji kaže da pjesme zapravo nisu svilene mahreme da ih sakrijete u svoja njedra. Pjesme su hodalice. To je rekao Safet Begbašagić u jednom od svojih spisa, a meni se to dojmilo posebno kada sam se priključila bendu u novembru 2015. godine i gdje se stvorila ta sjajna energija i ta sjajna prilika da ljudima širom Bosne i Hercegovine i Europe i inostranstva kažem sve ono što uzalud riječima tražimo skriveno je u svim pjesmama koje mi izvodimo. Pa tako su i sve naše pjesme koje se nađu na repertuaru hodalice koje putuju s nama i koje zaista žive u svakom od nas pojedinačno. A kada se vratim na ove naše početke, ja moram da kažem da ću neke od prvih proba pamtiti po azurovim žutim priglavkama. To su priglavci koje dođu uz pojačalo. Sad ja mogu za pjesmu to. Hoćeš prekidati to? A sve da uđe. Nema mi veze s vezom. Ja hoću
Hvala.